pobačaj Ustav je inicijativa Radničke fronte koja to ima u svojem programu od 2018. godine, programsku točku koja tumači i objašnjava zašto je važno i naglašavam vratiti pobačaj Ustav. Nije riječ o tome da uvodimo novi članak Ustava, nego vraćamo ono što je već godinama izboreno. Znači, izborena ženska borba, vraća se u Ustav. Druga stvar koju želimo reći, danas će u Saboru biti rasprava o opozivu ministra Beroša. Prije svega želimo naglasiti da to narastalo pitanje pobačaja i zapravo nedostupnosti pobačaja u hrvatskom zdravstvenom sustavu nije samo posljedica ultrakonzervativne pod navodnike revolucije koju pratimo od 90-ih na ovamo, nego uistinu javno zdravstveno pitanje. Pobačaj je postao tim nedostupniji što je uznapredovala privatizacija zdravstva. Još od Hebrangovih zakona, znači 90-ih godina kad je uvedena dvojna praksa, da liječnici mogu raditi u privatnom sektoru, pa do SDP-ovih zakona koji su omogućili takozvani priziv savjesti. Priziv savjesti imamo u hrvatskim bolnicama u užasno velikom obimu, znači čak 70% liječnika se poziva na priziv savjesti, što zapravo predstavlja onemogućavanje javnozdravstvene usluge ženama. Zbog toga smo krenuli prvo okupljati opoziciju da krenemo s akcijom pobačaj vraćanja prava na pobačaj u Ustav. Moram izvijestiti da je opozicija, danas ćemo skupiti zadnje potpise, spremna da uputi tu inicijativu u saborsku proceduru i da kroz saborsku proceduru pokušamo najprije vratiti pobačaj u Ustav. Ukoliko to ne bude moguće, nažalost, HDZ najavljuje da se s tim ne slaže, iako, napominjem, 2/3 njihovog glasačkog tijela smatra da je pravo žene na izbor nešto što je civilizacijsko pravo, onda ćemo krenuti na jesen na referendum. Bio sam prisutak skoro tamo u Čecu.